Pa ono što možemo vidjeti da je već jučer oporba komentirala oporbu, dakle da je to politički skup gdje oni pokušavaju na neki način zbiti svoje redove i već u biti jučer je oporba poslala poruku da ne očekuje ništa od drugoga dijela oporbe. Ono što ja mogu reći, mi u Hrvatskom saboru gdje imamo najbolju priliku pokazivati svoje politike ili na neki način obračun sa predsjednikom vlade i ministrima je aktualni sat, odnosno aktualno prijepodne. Na posljednjem aktualnom satu smo mogli vidjeti upravo to da se opet oporba međusobno napadala ko je više dogovorio svoje pitanje sa premijerom. Dakle, kad imaju mogućnost, kad imaju priliku pokazati javnosti građanima svoje politike, onda tu dožive debakl, a sada kada nemaju dakle nikakav sadržaj svoje politike, nego kreiraju politiku od tjedna do tjedan, zavisi od naslova u novinama, onda vidimo da i već jedni druge prozovu, tako da mislim da ono što je za Hrvatsku demokratsku zajednicu bitno, da nastavljamo svoju aktivnost, svoje politike, sve ono što je bitno za državu, a oporba nek se brine o sebi. Hoće li nesobnost tog prosvjeda, a i najavljeni štrajkovi, recimo prosvjetara, imati utjecaja na to kada će biti izbor? Evo, čuli smo jučer gospodina Anušića koji smatra da bi to trebalo biti svibanj, hoće li dakle to, koliko će se ljudi recimo pojaviti na ovom prosvjedu? Pa dakle, mi moramo znati da je sinoć u ponoć završio rok vezano za predaju zahtjeva, odnosno primjedbi od strane sindikata prema Vladi Republike Hrvatske, da sada dolazi nova faza kada se ti zahtjevi gledaju, nastavljaju se dogovori, pregovori, sve ono što je realno ili u granicama mogućnosti da se nađe međusobni kompromis. Ono što je bitno da vlada od početka svoga mandata ima dijalog, dakle socijalni dijalog sa svojim partnerima i kroz gospodarsko-socijalno vijeće i kroz sve drugo. Ja očekujem da će na kraju svi pronaći zajednički jezik. Vidjeli smo to i na primjeru bijeloga štrajka koji je vrlo brzo bio okončan. A što se tiče dakle prosvjeda oporbe, rekao sam, oni to rade sami za sebe, mi se ne brinemo oko njih, niti oko njihovog prosvjeda, izbori će svakako biti u ustavnom roku, da li će to biti prije ljeta, poslije ljeta, to sve ovisi dakle i o predsjedniku vlade, ali i o predsjedniku države. Kolega, odnosno potpredsjednik vlade Anušić je rekao svoj neki osobni stav, ali ono što je bitno za nas i za građane da oni budu u ustavnom roku i da prođu u najboljem redu. Ne brinete za oporbu, ali vas veseli to što su... Pa gledajte, oporba je cijeli mandat takva, dakle ono što mi možemo vidjeti da ni oko ključnih zakona vezano za građane Republike Hrvatske ili za Republiku Hrvatsku se nisu mogli nikad zajedno dogovoriti. Vidjeli smo evo na zadnjem primjeru i zakona o hrvatskom jeziku, kada neke stranke koje sebe vole nazivati domoljubnim strankama ili suverenistima se ni ne pojave na glasanju o hrvatskom jeziku, dakle o zakonu koji ima jednu svoju ne samo simboličnu nego i povijesnu težinu ako pogledamo kroz stoljeća borbe za hrvatski jezik i ono što on znači za narod kao identitet, povijest i sve ostalo. Ako pogledamo vezano za ključne projekte koji su, ne znam, bitni za izglasavanje proračuna, dakle sve danas što se događa u gradu Zagrebu i okolo gdje je bio i potres i obnova svih ovih institucija je zahvaljujući i borbi da iskoristimo sredstva iz europskih fondova, odnosno iz socijalnog fonda, ali i iz hrvatskog državnog proračuna. I ako tu ne bude podrška od određenih oporbenih stranaka kada trebamo ostaviti dakle interes građana na prvo mjesto, onda ne možemo očekivati dakle da će oni naći neki zajednički jezik oko nekih drugih tema. A ovo što oni sada pokušavaju je jednostavno traženje nekoga svoga smisla u bezidejnosti njihovog političkog djelovanja. Ali hoće li odaziv na oporbeni prosvjed biti nekakva prijelomna točka u kojoj ćete odlučivati i odlučiti se onda donijeti odluku o raspuštanju Sabora? Pa ja ne vjerujem, dakle predsjednik Vlade Republike Hrvatske je i u ovom zadnjem primjeru vezano za izbor glavnog državnog odvjetnika pokazao da onda kada su krize vlada donosi čvrste, snažne političke odluke. To smo mogli vidjeti vezano i za COVID krizu, to smo mogli vidjeti i kada smo donijeli da na neki način država kroz 7 paketa energetske pomoći građanima, poduzetnicima, radnicima, najranjivijim dijelovima društva, bez obzira što EU ne gleda blagonaklono kada država intervenira sa svojom novčanom pomoći, je stala iza svojih građana, tako smo stali sada iza neovisnosti, samostalnosti institucija i mi ćemo donijeti odluku o izborima kada oni budu sukladno zakonu, dakle nevezano za prosvjed. Još jedno pitanje, dakle kad ste spomenuli ovaj izbor glavnog državnog odvjetnika, vidjeli smo jučer još jedan rat priopćenjima između
predsjednika države i Vlada Republike Hrvatske. Predsjednik tvrdi da je Vlada trebala zatražiti sigurnosnu provjeru, a da to nije učinila i da je predsjednik Vlade obmanuo javnost. Premijer i Vlada tvrde da nije bilo zakonskog osnova da se traži takva provjera. Je li onda učinjen Turković prošao provjeru sigurnosnu sada za ovu poziciju, ne, ili je li to uopće moguće? Dakle, to je još jedan bezuspješan pokušaj spina. Ured predsjednika Republike kao i Ured predsjednika Vlade, odnosno njihove pravne službe, jako dobro su upućene u zakone. Oni znaju da zakon o izboru glavnog državnog odvjetnika, isto kao i za izbor predsjednika Vrhovnog suda, ne propisuje obavezu sigurnosne provjere i da iz toga razloga i predsjednik Vlade nije imao zakonsku ovlast zatražiti sigurnosnu provjeru. Ono što je predsjednik Vlade cijelo vrijeme govorio, da je zatražio, dakle, nalaz sigurnosnih provjera od Turudića prije nego što će ga poslati kao kandidata u Hrvatski sabor, da je on od sigurnosnih obavještajnih službi dobio službeno priopćenje koje je biti jedino bitno u cijelome ovome procesu, koji je bio rezime triju prijašnjih sigurnosnih provjera, dakle 2015, 2019 i 2009. I prema tome niti u jednom trenutku predsjednik Vlade nikoga nije obmanuo, predsjednik Republike isto to jako dobro zna, ali ovi spinovi su samo nastavak stvaranja jedne krive slike u javnosti koja je u biti sada razotkrivena. I ono što je ključno i bitno, da je većina u Hrvatskom saboru puno šira i puno veća većina od, ja bih rekao, HDZ-ove većine, odnosno i sam kandidat je dobio duplo više glasova nego što mu je bilo potrebno, i članovi oporbe su glasovali za, neki su bili suzdržani. I sigurno jedna poruka da glavni državni odvjetnik je dobio povjerenje Hrvatskog sabora i na njemu je da sad samostalno, neovisno opravlja tu svoju funkciju i da pokaže da li je njoj dorastao. Jesu li odredbe po vama o sigurnosnim provjerama jasne? Zašto vas pitam? Evo, u javnom pozivu za kandidate za glavnog državnog odvjetnika stoji da moraju dati pristanak na sigurnosnu provjeru. Istovremeno zakon to ne propisuje. Treba li po vama to bolje urediti? Ono što smo mi mogli vidjeti, dakle, s jedne strane, u cijelom ovom procesu je prvo bila priča da sudac Turudić je prošao neku laganu, light sigurnosnu provjeru, onda se ustanovilo da to nije istina, nego da je kao uskočki sudac prošao najtemeljitiju, najrigorozniju provjeru koja je praktički vezana od osnovne škole do dana današnjega, svi kontakti, svi susjedi, svi razgovori sa ljudima itd. I onda se na kraju svelo pitanje, ja bih rekao, pogotovo dijela oporbe, povjerenja, da li se vjeruje Turudiću, ne vjeruje itd. Mislim, to je jedno trivialno pitanje koje praktički nema ni točan odgovor, jer mi u životu vjerujemo svojim kolegama, prijateljima, rodbini, obitelji, nekad to povjerenje izgubimo, i upravo iz toga razloga postoji sigurnosno obavještajna služba koja dostavlja i predsjedniku Vlade, i predsjedniku Republike, i predsjedniku Sabora sigurnosne izvještaje, da li postoje sigurnosne prepreke ili ne. U ovom slučaju je dostavljeno da za suca Turudića ne postoji niti jedna sigurnosna prepreka da on bude imenovan na ovu funkciju, i predsjedniku Vlade je to bilo sasvim dovoljno jasno. Ono što se tiče vašeg pitanja za sam način provjere, dakle, koje se vrše, ne bih sebi davao na važnosti da sam ekspert u tome pitanju. Ono što smo mogli vidjeti, stručnjake koji su, ajmo reći, i bivši analitičari ili djelatnici svoje koji su gostovali u medijima i koji su objasnili kako sam taj postupak ide, da je on izrazito temeljit. Ono što je ključno i bitno, da praktički ne može podleći nikakvoj manipulaciji, da je sustav napravljen na način da jedini koji u biti može nešto eventualno utjecati je ravnatelj, a opet je i tu sustav zaštićen na način da cjelokupan proces sigurnosne provjere ostaje zabilježen u sustavu, prema tome niti ravnatelj ne može ništa napraviti što se ne bi moglo vidjeti u sustavu. I ja vjerujem po svemu što i do sada kao Republika Hrvatska prolazimo u cjelokupnoj ovoj, rekao bih, vrlo zahtjevnoj globalnoj situaciji, ako pogledamo i kibernetički napade, ratove, sve ono što se događa, da naša sigurnosno-obavještajna službe radi jedan izuzetan posao i da po svim pokazateljima živimo u jednoj od najsigurnijih zemalja, ne samo Europe i svijeta, i mislim da trebaju imati podršku svih nas da taj posao mogu obavljati transparentno, zakonito, samostalno i neovisno, bez uplitanja politike.